Nove snimke igre morskih sisavaca kod Pelješca. Ministarstvo izdalo pravila ponašanja pri susretu s kitovima, dupinima i morskim kornjačama. Susret s kitom od 15 metara ili atom dupina u igri. Prizori su to koji oduzimaju dah, no treba biti oprezan kako ne bi došlo do nevolje. S obzirom na sve češće susrete ljudi s morskim sisavcima, a stižu nam i nove snimke, Ministarstvo gospodarstva podsjeća na pravila ponašanja kojih se treba držati. Donosi nam ih Ružica Đukić. Vidi ga. Evo ga, od nas ravno. Evo ga, ide ispod nas, vidi. Genijalno. Skrene livo. Evo ga, izašaj. Evo ga. Genijalno, čovječe, pa je libo. Izgleda da i kitovi i dupini znaju da je ljeti najljepše na Jadranu. Uostalom, tu se tijekom sezone naslikavaju najveće svjetske face, pa zašto ne bi i najveći svjetski sisavci? Ovi snimljeni jučer došli su usput malo obići radove na Pelješkom mostu. Isuse Bože, koliko je ovo. Evo ga. Isuse, kako je blizu. To su životinje koje iz raznih razloga u Jadran ulaze. Te životinje na neki način, mi još ne znamo kako, ali uspijevaju utvrditi, odnosno uspijevaju znati, odnosno uspijevaju pronaći tu povećanu organsku produkciju, dakle pojavu tih planktonskih haračića kojima se posebice hrane ili sitnije plave ribe. Eno ga. Ja, Bože, koliko. Ići za životinjama i uznemiravati ih nipošto nije pametno. Na to upozoravaju iz Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, odakle danas dolaze upute za ponašanje prilikom susreta s ovim divnim životinjama. Ne usmjeravajte plovilo direktno prema opaženim životinjama. Ukoliko im se želite približiti, učinite to polako, brzinom manjom od 5 čvorova ili 9 km na sat, slijedeći paralelno smjer njihova kretanja. Izbjegavajte nagle promjene smjera ili brzine. Ne proizvodite iznenadne zvukove motorom i ne zadržavajte se u njihovoj blizini duže od 30 minuta. Za ljude ne postoji nikakva opasnost od kitova, oni su miroljubive životinje koje jesu velike, ali se hrane, kitovi usani se hrane planktonom i sitnom ribom i stvarno ne predstavljaju nikakvu prijetnju za ljude. Evo kit uvali Muna, kit je došao uvalu Muna. Zbog svoje, ali i njihove sigurnosti, nemojte plivati ni roniti sa životinjama. Nije dobro ni dodirivati ih ni hraniti, ali na koju bačenu ribicu s broda dupinima svi će ipak progledati kroz prste.